Ovo se raskrižje nalazi u rijeci na Donjoj Vežici. Prije nekoliko godina, umjesto iscrtkanog raskršća, postavljene su gljive da se spriječi parkiranje u raskrižju. Sve je dobro zamišljeno, osim jedne sitnice. Na početku nailaska na prepreke nije postavljena piramida sa oznakom nailaska na prepreku i na raskrižje, već je samo iscrtana horizontalna signalizacija na cesti. Posljedica toga je da vozači često nalijeću na gljive. Na ovom dijelu, koje je na videu, cesta u padu prema raskrižju, a u desnom skretanju cesta visi na lijevu stranu, što vozačima čini dodatne probleme, naročito za kišnog vremena. Ove gljive više vremena provedu porazbacane po cesti nego na svome mjestu. Dugo su bile razbacane i ja sam ih snimio prvi dan kada su vraćene na mjesto. Po datumima na slikama vidi se kako su razbacane u samo par dana. Najlakše je reći da su odgovorni vozači. Ja smatram da prava odgovornost leži na onima koji su gljive postavili i vide godinama šta se dešava, a da ne poduzimaju ništa više od pukog vraćanja gljiva na njihovo mjesto. Njih smatram najodgovornijima za sve štete nastale na vozilima. Da li treba čekati da netko pogine da bi napokon bila uklonjena opasnost koja stalno čeka nove žrtve?